Ne kužiš, pogledaj sunca. Šta je ovi radi? Pogledaj sunca dole, vidiš? Pusti to dole onoga. Pazi na ovo. Vezano za plaće dužnosnika koji bi ovom reklamom rasli, trebao bi ići amandman. Tisuće ljudi diljem SAD-a izišli su na ulice Evo ti sunce. prosvjedujući zbog pobjede Donalda Trumpa. Kotačko je već izašao. Jel vidiš sunce? Ti kažeš nema sunca. Kotačko je izašao. Naš predsjednik. Tako je. Znači, danas će biti dan. Uhićeno 30 Jel vidiš to? iz Oklanda A vidim. Eto. izlozima gađa Meni je ovo gusto. gore kontejneri sa smećem. Pred rukometašima Zagreba nova je utakmica u Ligi prvaka. I navečer u 6. kolu u 18:15 odmjeriti snage s aktualnim osvajačima Bundeslige, njemačkim prvakom Rhein-Neckar-Levenom. Iako ih očekuje izrazito težak zadatak, trener Silvio Ivanzija najavljuje jednu Ajde ovo. partiju i uvjeren je da će njegov momčad Beri prikazati ovo, Marina. visoki nivo rukometne igre. Vidi se pola Japana. A, vidi, a, ko je pola? Ali ovo, vidi. Pusti me, evo. A ja? Ali evo te. Vidiš, da se čisti mozak. Aj. Kako čovjek može što će? Da se saobra. Gledaj. Ja sam bio sad doktorom priča, vam je bolje. A normalno. Iće na psihoterapiju. Ovo je naš kraj, najbolji, tako? Ne bi sam mislio da ovdje nema ti novac. Tako. Baterija je prava, no, očito. Tako.